Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti Slavonsko-brodske televizije. 5 je osoba ozlijeđena, od kojih 3 teže u prometnim nesrećama, kojih na brodsko-posavskim cestama nije manjkalo ni minulog vikenda. Osim u prometu, policija imala posla i oko pronalaska krivotvorenih dokumenata, a uhićen je i 30-godišnjak provalnik koji je osumnjičen za 15 kaznenih dijela krađe i teške krađe u gradu Slavonskom Brodu i općini Orijovac. Najviše provala počinio je u trgovine i ugostiteljske objekte, pri čemu je otuđio više od 7000 eura, zlato, duhan, duhanske proizvode, suhomesnate proizvode, elektroničke uređaje itd. Policijski službenici protiv 30-godišnjaka podnose posebno izvješće kao dopunu na kaznene prijave Općinskom državnom odvjetništvu u Slavonskom Brodu. Predstavnici Hrvatske poljoprivredne komore sudjelovali su u Bukureštu na 11. kongresu europskih poljoprivrednika, koji su organizirali Kopaj Kožeka uz potporu Rumunjske alijanse za poljoprivredu i suradnju. S više od 400 sudionika program je bio usmjeren na postavljanje smjera za konkurentnu i održivu budućnost europske poljoprivrede. Poljoprivrednici i poljoprivredne zadruge suočeni su s neusporedivom konvergencijom gospodarskih, klimatskih i društvenih izazova, geopolitičkom nestabilnošću, ekstremnim vremenskim prilikama, visokim troškovima inputa i sve većim administrativnim opterećenjem. Naglašena je stoga hitnost da se europske vlade ujedine u pružanju održive budućnosti za sektor koji je konkurentan, otporan i s interesom farmera u srcu poljoprivredne politike. Modna industrija drugi je po redu najveći zagađivač okoliša na svijetu. Činjenica je i kako emitira više stakleničkih plinova nego što ih proizvode međunarodni letovi i pomorski prijevoz zajedno. Zabrinjavajući su to podaci na koje upozorava i Brodsko ekološko društvo koje želi proširiti svijest o održivoj modi. Jučer je u prostorijima Gradske knjižnice organizirana projekcija dokumentarnog filma Moda iz početka, koja progovara o problemima brze mode. Film se zove Fashion Reimagined, odnosno Moda iz početka. To je jedna britanska dokumentarni film, jedna britanska redateljica Becky Katner. Film iz 22. godine bio je prikazan na Tribeca festivalu, govori o jednoj osobnoj borbi mlade perspektivne dizajnerice koja dobiva nagradu na London Fashion Weeku i odlučuje tu nagradu iskoristiti kako bi njena sljedeća kolekcija bila ono što ona kaže održiva. I onda sad pratimo tu cijelu njenu borbu, dakle da su prirodni materijali, da zna odakle potiču, da je organski, da ne prolazi kroz 100 zemalja, dakle cijeli je niz tih nekakvih kriterija i vidimo koliko je to teško u današnjem svijetu, koliko je u stvari teško taj trag od početka sirovine do samog proizvoda popratiti. Teren u Starom Slatini, koji je i dalje u prvenstvu 3. lige Istok, neosvojiva tvrđava za sve klubove. Naime, nogometaši Svačića su u 10. kolu s 2-1 bili bolji od Valpovke iz Valpova, te su tako nastavili sjajan domaći niz. Nova pobjeda dovela je Svačić na visoko 2. mjesto na ljestvici, dok će u sljedećem kolu na novo gostovanje, na kojima do sada nisu postigli niti gola. Stvarno teška utakmica, znali smo šta nas očekuje, dobro nas je trener pripremio, radimo dobro kroz tjedan i evo posrećilo mi se da sam zabio taj, ajmo reći, odlučujući pogodak. Bilo je i vrijeme, najbitnije je da ekipa dobro igra, dobro radimo i idemo iz utakmice put utakmicu. Danas pretežno sunčano, vjetar slab, najviša dnevna temperatura zraka većinom između 18 i 23. Bilo je to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Ostanite uz naš program. Doviđenja.